Teško. Vina izradila je Tesla ovaj koji je napokon stigao u Gospić, gdje je Tesla ponovno dobio mjesto i svoj trg. Tesla. Tesla se u središte grada vratio nakon 29 godina. Prema mišljenju struke, nova je lokacija prigodna. A ja sam u stvari htio zadržati stabla, iskoristiti ovoga, taj protok ljudi u tom gradskom životu, a i smjestiti spomenik Nikoli Tesli da bude na nekom primjerenom mjestu, možda ovoga, malo on je povučen, ali mislim da se dobro uklopio. Nakon desetljeća događanja, gradska je politika 2014. Napokon donijela odluku o lokaciji Teslina spomenika u blizini kulturno-informativnog centra. Ovo je prvi put da smo mi izgradili i posvetili trg, novi prostor Nikoli Tesli. I to je upravo ono što je poruka same ove svečanosti danas i izgradnje trga, a to je okrenutost ka budućnosti. Ministarstvo kulture osiguralo je sredstva za ponovni odljev Kršinićeva brončanog spomenika, a grad je uložio više od 2 milijuna kuna u uređenje trga. Mislim da je ovaj današnji program na najljepši način zaokružio taj njegov jedinstveni život i uz intervencije umjetnika i znanstvenika poslao još jednu poruku koliko je Tesla zadužio cijeli svijet, a onda naravno i nas u Hrvatskoj koji smo na njega toliko ponosni. Iako se godinama stvarao dojam da Gospićani ne žele natrag Teslu jer je srpske nacionalnosti, građani to opovrgavaju. Ponosni su na njega. Zbog čega se mi moramo protiviti kada je Tesla tu rođen u Smiljanu i živi tu i zbog čega bi neko odlučivao da ne bude tu. Neka bude. Ovo je sigurno sretan dan za Gospić, koji je čitao knjigu Tesla čovjek iznad vremena, znao o čemu pričam. Sigurno idol svim kreativcima, ljudima slobodnog duha i kozmopolitima. Prije početka službenog programa dogodio se incident. Ličko-senjski župan Darko Milinović prozvao je ministricu i gradonačelnika Karla Starčevića jer ga nisu uvrstili u službeni protokol kao domaćin, pa je program gledao sa strane. Idemo sada na trg Nikole Tesle. Hrvoje, velik je ovo dan za Gospić. Za Gospić i za Gospićane. Ja sam danas razgovarao sa građanima i zaista oni su ponosni i zadovoljni su što se Tesla vrati ovdje u Gospić, ima svoj novi trg. I zaista moram reći da je ovaj Kršinićev treći odljevak, zapravo jedan je i prvi nastao na Nijagarinim slapovima, drugi u Beogradu kod Tehničkog muzeja, odnosno muzeja Nikole Tesle. I evo ovdje u gradu Gospiću sada na svome trgu, na svome mjestu, nakon tih godina kojima se odlučivalo hoće li, neće li, konačno je ovdje na zadovoljstvo i građana, ali i mnogih posjetitelja. Znamo da je 2006. godine u memorijalnom centru Nikola Tesla nastao zaista jedan prekrasan objekt. Evo sad je došao Tesla i u grad Gospić i ovdje u praktički sinergiji jedan s drugim imate će što za ponuditi svima onima koji će doći ovdje u Gospić, doći u Smiljan i vidjeti što je u ostavštini ostavio jedan od najvećih izumitelja u svijetu. A prije 100 godina rodio se Edo Murtić, 100-godišnjica rođenja jednog od najpoznatijih hrvatskih slikara, akademika, grafičkog dizajnera i kazališnog scenografa, obilježava se nizom manifestacija, a počelo je u njegovom rodnom mjestu Velikoj Pisanici pokraj Bjelovara, gdje se održavaju i 11. dani Ede Murtića. Edo Murtić jedan je od najutjecajnijih hrvatskih umjetnika, neki su ga nazivali hrvatskim Picasso. Mnoga njegova djela dobila su međunarodna priznanja, a izlagao je na oko 300 zajedničkih i 150 samostalnih izložbi na svim kontinentima. O njegovoj neiscrpnoj energiji čulo se na otvorenju izložbe u Velikoj Pisanici. Nije bilo trenutka niti momenta gdje on nije radio. On bi se zaustavio da bi mogao misao tog trena zabilježiti. Bilo gdje, od naputovanja, u restoranu, bilo gdje, a od kuće radio od jutra. Izložen je dio od 110 radova studenata Akademije likovnih umjetnosti nastalih u 10 godina na radionicama nazvanima Zavičajni iskustveni prostor Ede Murtića. Nedvojbeno je on nezaobilazna likovna vrijednost u hrvatskom umjetnosti 20. stoljeća, a kao takav je prepoznat i u širem kontekstu europskom, pa rekli bismo tako prekomorskom. Činjenica da ova manifestacija, dan Ede Murtića, upravo u tom kontekstu podvlače vrijednost.
Predsjednik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti ističe da je Edo Murtić u svom okruženju stvarao novi likovni svijet. Kad je rekao ne socrealizmu, kad je čvrstim stanovištem moderne umjetnosti išao dalje. Okupljeni su se velikog umjetnika prisjetili položivši vijenac ispred njegove rodne kuće, a u stogodišnjicu rođenja slijede izložbe u Zagrebu. I stigli smo do sporta, Daniele, Liga prvaka, ulazi još samo u završnicu. Da, pred nama suzeti susjeti polufinala, dvije sjajne utakmice.